Teško je nekad Božju volju otkriti. Evo Marija isto nije odmah znala što se događa. Kaže, u svom je srcu prebirala sve te događaje. A ja mislim da je vrlo važno da se otkrije Božja volja, strpljivost. Što naš narod kaže, sve će vrijeme pokazati. Vrijeme će pokazati, ali ti moraš dati jedan trud za sebe. Vrijeme će pokazati, zato kaže ne trči pred rudu. Pusti da to u sebi sazrije. Posadio si krompir. I sad dok on malo raste, ti ne možeš znati šta je pod zemljom, mora biti nešto drugo. Tek kad on izraste, onda zapravo ti otkriješ njegov plod. Mislim da je to ključ, da pustiš da ti Bog otkrije planove svojim životom. I onda ti lagano kod nje ulaziš, bez svojih očekivanja. Oslobodi se svih očekivanja. Ideš u tu kuću, bit će mi kako bude. Ne očekivanja svoja, ja želim da mi imamo to, odvoji nas od svojih, tu ćemo živjeti. To sve vidiš moji planovi. Ja svoje želim svećeništvo da uvijek bude u Međugorju, malo ću do Mostara eventualno, pa me malo na Humac vratite, pa ću opet Međugorje. I sad te potrefi Duvno, šta je ovo? Nisam očekivao Duvno ili nešto dalje. To je to. Pusti da te Bog vodi. Ti samo budi poslušan. Poslušaj. Evo, to je možda najbolji način kako otkriti Božju volju. Biti poslušan. Ako ti preuzmeš stvar u svoje ruke, to će biti kontraefekt. I drugi odgovor na pitanje, pa ne moramo sve. Šta je danas kad gledaš imaju djecu, ubi se ti dok ih prevezeš tečaj ovaj, sportska aktivnost, ovo. Šta dobiješ na kraju? Ništa. Svaki je negdje bio, a na kraju po meni najvažnije je da se dijete zapravo odgaja u vjeri. To je jedna vrijednost. Kako kaže Peterson, poznati psiholog, sociolog, šta je već sve. On kaže, ti dijete ne možeš zaštititi. Danas mnogi roditelji svoje dijete odgajaju tako da ga zaštite od svijeta. Bog nije mogao zaštiti u raju, u Edenu, Evu i Adama od zmije. Ona je tu bila. Ne možeš je istjerati. Odakle je zmija u raju? Čudno, odakle ona tu? Tu je. Kaže Peterson, ti ne možeš svoje dijete cijeli život zaštićivati. To ti je katastrofalna greška. Ali ga cijeli život želiš od nečega štititi. I kad dođe nešto teško, gotovo je, dijete pada. Nego šta trebaš raditi? Upravo suprotno. Spremat ga na sve moguće težine. Zato dijete treba od malena raditi, imati radnu naviku. Dijete od malena treba znati šta može, šta ne može. Dijete ne smije biti nešto čemu se ugađa, nego ga moraš već od 10., 7., 5. godine smatrati ravnopravnim članom. Jer on živi u životu. I onda, kaže Peterson, kad dođu u životne situacije teške, budi miran, jer si odgojio borca. I ta djeca prevaziđu kušnje, borci. Ovi koji su bili u pamuku zaštićeni, kad dođu u svijet, pojede i to. Zato, kako to njemu se dogodilo, uvijek je bio fin, lijep. Pa zato što nikad nije bio u ratu. To je to. A ovdje gdje dijete, ja vidim kad neko dijete šeta pa padne, joj, trče, dižu ga, ljubi mama, ne smije past dijete. A negdje sam bio nedavno dijete, ja sam blazno, to pada, svako 2 sekunde padne puno modrica, ja letim, oni gledam, on je ništa. Ja ovako u vas normalno. Ko nećemo ništa biti. Sad, kako ćemo pristupiti tom odgoju? Hoćemo mi biti stalno tu nad njima ili ćemo ih pustiti da padaju, da ojačaju? Mislim da je to možda bit. Zato roditeljima poruka, pustite ptiće nek polete. Upropašćite njihove živote ako želite cijelo vrijeme biti za njih policajci. Na kraju krajeva šta Bog radi, kako ti padneš i ja u životu. Pusti ih Bog. Kako je rekao Ivan Pavao II, ako želiš živjeti čistoću i doći do jednog stupnja čistoće, bit će i nečistoće. Ne možeš bez padova doći do čistoće. Ne možeš. Evo, to je bit. Svidilo mi se to od Petersona. Odgoji borca. A ne da ga čuvaš.